Već nekoliko dana ne stišava se rasprava oko novog diplomskog studija na Filozofskom fakultetu u Zagrebu pod nazivom Rodni studiji. Marijan Pavliček, saborski zastupnik suverenista, snažno upozorava da uvođenjem ovoga studija rodna ideologija ulazi na velika vrata u hrvatski obrazovni sustav. Obrazlažući ovaj stav, rekao je: ja imam sina koji je muško, ne želim da sutra bude žensko, a preksutra nebinarna osoba. Pavliček je uzeo najjači argument u svoju priču, uveo je svoju obitelj, što više svojega sina. Kao da uvođenje novog diplomskog studija ovisi o tome hoće li njegov sin ostati muško ili će se pretvoriti u žensko ili, ne daj Bože, u nebinarnu osobu. Toliko je ozbiljno Pavliček shvatio tu stvar da ju je vezao za svojega sina. Pavliček je iskreni srčan političar. U ovome mandatu jedan je od najaktivnijih zastupnika i čvrsto slijedi svoj zacrtani put. I kad se ne slažeš s njim, moraš mu to priznati. Mogao je recimo s Domovinskim pokretom na vlast, dobio bi neku poziciju vlasti, možda i ministarsku, ali Pavliček je odlučio biti dosljedan i nije se priključio vladajućoj većini. Ja mislim da mu je to izvrstan potez. U oporbi može zastupati politika kako želi, ima pristup novinarima da informira javnost o svojim politikama, a ako je u javnosti, onda može i širiti utjecaj i članstvo svoje stranke i na izbore 28. može izići jači nego što je danas, a ovisi o njemu možda i puno jači. Dakle, s takvom ambicijom Pavliček igra snažno, ne štedi se u svojoj političkoj borbi, u politički narativ uvlači svoju obitelj. Biste li mogli zamisliti da neki političar kaže: ja imam sina koji je muško i ne želim da sutra bude žensko, a preksutra nebinarna osoba? Političari rijetko kada toliko strasno i uvjereno guraju svoje obitelji u kontekst politike koje zastupaju. To zvuči kao prisega potpuno odlučne borbe, ali i kao kletva i kao mogući loš usud. A svi smo pomalo praznovjerni i nikada ne znaš s čime nas budućnost može pogoditi. Je li to Pavličeku bilo potrebno da svojega sina uvlači u priču? Ja mislim da nije. Poruka bi bila jednako jasna i da to uopće nije rekao ili da je generalizirao, jer zaista, ako društvo ima ne samo normalan stav prema muškarcima koji se osjećaju ženama ili prema nebinarnim osobama, nego još uvedemo i studij koji će ne samo razumijevati da takvi ljudi postoje, da su manjina i da ih treba štititi, nego će se možda i poticati da je sasvim u redu sebi gajiti nebinarnu osobu ili osobu drugoga spola. To se danas događa u zapadnom svijetu, da djeca zavrnu u tome smjeru i društvo ne štedi ni nesretne roditelje, niti bilo koga drugoga. Dijete je ravnopravno biće i ako je curica u tijelu muškića, onda je curica. Ili ako se osjeća da je mačka, onda je mačka. U tom je slučaju i dodatan problem. Ako se razvoli, treba li to naše dijete koje se osjeća kao mačka voditi liječniku ili veterinaru? Previše je Pavliček za moj ukus uložio uvlačeći sina u taj svoj politički stav. Kad bismo ga doslovno shvatili i kad bismo izračunali koja je najveća vjerojatnost te Pavličekove ideje o rodnom studiju, onda je velika vjerojatnost da će Pavličekov sin sutra biti žensko, a preustra binarna osoba, jer će se, kako stvari stoje, rodni studij zaista otvoriti na Zagrebačkom filozofskom fakultetu. U biti, otvorit će se gotovo sigurno. To je tehnička stvar, rekao je HDZ-ov ministar Fuchs. To je stvar fakulteta i sveučilišta i nije stvar politike da bi se o tome raspravljalo u Saboru, rekao je zastupnik u Saboru Lacković iz Domovinskog pokreta. Da bi tema uvođenja rodnog studija mogla biti otvorena na plenarnoj sjednici Sabora, Pavliček bi morao skupiti 30 potpisa saborskih zastupnika. A to je malo vjerojatno da bi u tome uspio,
A čak kad bi uspio, kakva bi odluka sabora bila, vrlo je izvjesno. Dakle, Pavliček nije trebao svojega sina uvući u političku priču i reći, tako se ta njegova snažna metafora može razumjeti da o otvaranju rodnog studija ovisi hoće li njegov sin imati normalan razvod dječačića, mladića i muškarca, normalan kako ga razumije njegov otac, ili će se uvjeriti da je žensko, odnosno nebinarna osoba, imat će puno razumijevanje završenih studenata toga smjera na filozofskom fakultetu. Previše težak ulog za nešto što se u dnevno-političke svrhe koristi kao nadmudrivanje saborskih kolega s desnice, onih koji su ostali u opoziciji i onih koji su danas u poziciji, a do zadnje sekunde političke izborne utakmice bili su najglasniji protivnici onoga za što sada imaju razumijevanje kao većina. Tako Grmoja, ne samo za govornicom, nego i o političkom nagovaranju po saborskim hodnicima, presreće i provocira zastupnike Domovinskog pokreta. A onda to novinari s guštom prenose, rađe nego njihove diskusije za saborskom govornicom. Svježe primjer Krešendo, Grmoje i Lackovića odzvanjali su saborski hodnici, kako prenose mediji. No, da se još malo vratim na Pavličeka. Citiram, dosta mi je terora manjine nad šutljivom većinom, u ovom slučaju nametanje rodne ideologije ostatku društva. Grmoja ide još snažnije, citiram, rodni komesari i komesarke u vladinim uredima i udrugama civilnog društva nam ne trebaju. Ako netko želi privatno financirati, neka financira, ali to ne treba ići iz državnog proračuna. Kraj citata. Ako možda niste u potpunosti u temi, da malo pojasnim. Zagrebački filozofski fakultet pokreće rodni studij. Planira se da ga godišnje upisuje 20 studenata, odnosno studentica. Tri obavezna kolegija su feministička teorija, rodna povijest i feministička metodologija. Program rodnih studija prošao je Vijeće filozofskog fakulteta i proces vrednovanja na Sveučilištu u Zagrebu te Senat Zagrebačkog sveučilišta. Dakle, o tome su raspravljale i odluku donosile mnoge mudre glave iz Zagrebačkog sveučilišta s najvišim znanstvenim zvanjima i te su mudre glave dale pozitivnu ocjenu, a konačna odluka je na Ministarstvu znanosti i obrazovanja i mladih. I da odmah podsjetim što sam rekao na početku, ministar Fuchs kazao je da je to sada samo tehnička stvar da ministarstvo odobri taj studij. Završeni studenti rodnih studija moći će se zapošljavati u području ljudskih prava, u državnim i vladinim institucijama koje se bave pitanjima manjina, u udrugama koje se bave pitanjima roda i ženskim i LGBTQ udrugama, u umjetničkim i kulturnim sektorima te u sindikalnim i pravnim organizacijama koje se bave migracijama i izbjeglicama, isto tako u znanosti i obrazovanju. Sudeći po širini mjesta gdje se mogu zaposliti, vjerojatno neće biti problem popuniti tih planiranih 20 mjesta za studente rodnih studija. Već kad sam spominjao stavove Pavličeka, Grmoje, Lackovića i Fuchsa, onda je red da spomenem i nekog s lijevoga spektra. Odabrat ću Kekin, nju poznajem iz Zagrebačke gradske skupštine i, kako stvari stoje, ona će biti kandidatkinja Možemo na izborima za predsjednika ili predsjednicu države, znači zaslužila je ući u današnju priču. Dobila je najviše preferencijalnih glasova, narod je voli, pa neka izvoli. O kandidaturi ću u jednoj od narednih epizoda ovoga vloga, a sad ću reći kako je Kekin za pokretanje toga rodnog studija rekla da rodni studij postoji na Cambridgeu i na Oxfordu, pa što bismo mi bili toliko zatucani da nemamo rodne studije. Reagirali su još i Bartulica i psihijatar Herman Vukušić i mnogi drugi, ali o tome ću više ako bude interes za ovu temu na Štokajči. Bilo bi mi drago da u komentarima napišete
vaše stavove vezano za rodne studije i prognozu rezultata političkih nastojanja suverenista i mostovaca da se ne dozvoli otvaranje rodnih studija. Hoće li uspjeti Pavliček i Grmoja?